Sve vas lijepo pozdravljam na našoj konferenciji za tisak. Vidjeli ste koja je tema. Tema je interpelacija o projektu Slavonija, Baranja i Srijem u kojoj ćemo raspravljati sutra. Znate i sami da vlada, posebno premijer, ali onda i njegovi ministri, projekt Slavonija, Baranja i Srijem predstavljaju kao spas za demografski i gospodarski devastirani istok Hrvatske, kao nešto sjajno, kao nešto što garantira opstanak ovoga, nažalost, uništenog kraja Hrvatske. Sušni milijuni eura se slijevaju na istok Hrvatske u različite projekte, no same statistike ne znače ništa, dok nema dodane vrijednosti, dok ljudi zapravo ne osjete prave koristi svih tih statistika, svih tih suštih milijuna eura. Projekt Slavonija, Baranja i Srijem je zapravo PR projekt, o čemu smo puno i prije govorili. Sama činjenica da o njemu raspravljamo u vrlo kasnom terminu sutra vam govori dosta o tome što vladajući zapravo o tom projektu misle. Premijer je više puta naglašavao kako ćemo sve to raspraviti, odnosno da ćemo pokazati kako smo u krivu kada budemo raspravljali o projektu Slavonija, Baranja i Srijem, kako ćemo vidjeti da sve ono što smo ukazivali nije istina, da je to zaista jedan sjajan projekt. Međutim, taj projekt ne stvara dodanu vrijednost. Ljudi zbog projekta Slavonija, Baranja i Srijem ne ostaju na istoku Hrvatske, gospodarstvo se ne razvija samo zbog infrastrukture, životni problemi građana se ne rješavaju. Evo vam samo primjera, mali gradić Našice usred vodom bogate Slavonije plaća jedno od najskupljih cijena vode u Hrvatskoj. Projekt Slavonija, Baranja i Srijem tu nije puno. I daću vam plastični primjer zapravo što projekt Slavonija, Baranja i Srijem znači. Prije nekoliko dana župan Osječko-baranjski gospodin Anušić pompozno je najavljivao kako se kreće u obnovu željezničkog kolodvora u Osijeku. Da ste vidjeli tu zgradu, vjerujem da bi sigurno bili uvjereni da bi zaista ta obnova i treba. Od Domovinskog rata praktički ta zgrada nije ni dotaknuta. I zaista, to je jedan dobar projekt koji budemo pozdraviti. I sve bi to bilo divno i krasno da Hrvatske željeznice putnički prijevoz u isto vrijeme ne ukida linije koje voze sa tog istog kolodvora. Primjerice vlakove 701 i 702 koje voze na relaciji Osijek-Rijeka-Osijek, jedina direktna veza ovog kraja Hrvatske sa morem. I onda vas ja pitam, kome zapravo služi taj projekt Slavonija, Baranja i Srijem? Obnavljamo li zgrade da bi ih obnovili, a da oni na kraju ne služi svoje svrste? Jedan od razloga je definitivno ovaj, da pokažemo da Slavonija, unatoč ekonomskom propadanju i gašenju gospodarskih aktivnosti, unatoč velikoj nezaposlenosti i iseljavanju i demografskoj katastrofi koje svjedočimo, nije u stvarnom centru pozornosti Vlade Republike Hrvatske, iako bi to trebala biti. Umjesto toga, umjesto stvarne pomoći Slavoniji, Vlada za prioritet ima PR ili marketinške projekte kojima želi stvoriti dojam da se nešto radi. Naš je cilj da se, između ostalog i ovom interpelacijom, da se otvori rasprava o ulaganju u Slavoniju, jer želimo da se Slavoniji pomogne stvarno, a ne fiktivno, da se zaustavi propadanje, da se zaustavi iseljavanje i da se pokrene proizvodnja. Drugi razlog za našu interpelaciju je svojevrsna borba protiv korupcije. Mediji, nažalost, samo neki, koji se još usude pisati ili govoriti o tome, u više su navrata upozoravali da se novac namijenjen Slavoniji troši tako da se slijeva u privatne džepove. Privatne džepove lokalnih šerifa, HDZ-ovaca, njihove bliže i daljnje rodbine, da se otvaraju fiktivne firme koje na namještenim natječajima za fiktivne aktivnosti ubiru tisuće i desetke tisuća. I ti mediji, odnosno hrabri istraživački novinari kojih je nažalost sve manje, o tome napišu tekst, međutim nakon toga ne dogodi se ništa. Pravosudnog epiloga nema. Vidimo sada i zašto. Već danima možemo čitati da se suci, i eto, baš suci s Osječkog suda, na platnim listama optuženika i teško, ali jako teško se oteti dojmu da se ovdje ne radi o koruptivnoj mreži i sprezi ljudi iz pravosuđa i ljudi iz politike. S druge strane vidimo da se posljednjih tjedana u HDZ-u Slavoniji vodi doslovno bratoubilački rat. HDZ u Slavoniji se dijeli, raspada, vodi se velika borba tko će biti kandidati na lokalnih listama. I da ne znamo kako je stanje u Slavoniji, čovjek bi rekao pa tamo sve blista, tamo sve cvate, tamo sve sija, ljudi se bore za mjesta lokalnih načelnika, lokalnih gradonačelnika, lokalnih
lokalnih župana. No nama to zapravo sve više liči na borbu za foteljice, a te foteljice vode do lovice. A lovice u državnom proračunu, ni u gradskim, ni u županijskim proračunima više nema, ali gdje ima? Ima u europskim fondovima. I ta borba zapravo HDZ-a u Slavoniji, između ostalog je i borba za svoje privatne firme i džepove, tko će namiriti svoju familiju, jer je to nažalost u Slavoniji postala praksa. Naravno, ljudi koji su dio ove političke sprege učinit će sve da se o tome što manje govori, da se rasprava o tome potakne. Pod tepih će se bacati sve što bi trebalo rasvijetliti situaciju u Slavoniji, bacat će nam klipove gdje god mogu, možda baš i zato da se uhvate što bolje startne pozicije za lokalne izbore.